Londonu se večeras održava prva polufinalna večer Eurosonga na kojoj nastupa i Baby Lasagna. Na pozornicu izlazi sedmi, a na kladionicama i dalje drži prvo mjesto. Uskoro ćemo uživo u Švedsku, a prije toga o Rim Team Tag i Dim Money, Marina Brcković. Umoran, ali dobro raspoložen pred ključni nastup. Ja nemam pošto kod je polufinale, ne znam, je sve okej, ne znam, sve je ono, normalno i jedva čekam. Kako si ti, odakle tebi je ovolika mentalna snaga, mi bi tu svi valjda divljali već, ti si ravan. Puno ljudi moli za mene, to ti to. I puno ljudi iz svih dijelova svijeta kao obožava. It's amazing, we love Baby Lasagna, djekuji. Djekuji. Do you know maybe any lyrics to the song? Of course. Meow cat and meow back. Pa ste čuli? Jesam, sad. Divna je. Tim. Prvi obožavatelji pred arenu su već stigli. Obvezni rekvizit hrvatska zastava, a na nekima i kostim poput onog u kojem Baby Lasagna nastupa. To je bila namjera. Definitivno dodamo počast našem najpopularnijem predstavniku do sada u zadnjih godina. Imamo visoka očekivanja. Koliko je trebalo vremena za napraviti ovo? 2 dana. Uglavnom sve naručeno online, trebalo je dosta onako lipila, super lipila, što je počelo malo otpadati, ali popravit ćemo to do finala definitivno. U kojem svi očekuju upravo njega, od rezerve na Dori do favorita Eurosonga. Kladionice mu daju čak 32% šanse za pobjedu, dvostruko više nego predstavniku Švicarske. No njemu na pameti samo jedno. Fokusiram se šta je ispred tebe da upamtiš korake, da otpijaš točan ton i to je samo o tome razmišljam. Uzbuđeni, ali još uvijek nesvjesni euforije oko sebe su i članovi njegova tima. Nije mi još došlo do glave, ali mislim da danas u 21 sat će to krenuti biti puno veći deal nego do sada. Nevjerovatno, baš ono, dođeš tamo i samo se smiješ, ne vjeruješ da se dešava, ali ono, baš wow. S Hajde da ludujemo na Euroviziji je nastupala prije 34 godine, a sada Baby Lasagna podršku Malmeu daje Tajči. Ima tu i te nježnosti i snage. Idem, i taj i ples, i izgled. Sam se naježila, odlična je ta kombinacija. Mislim da je to kombinacija koju mi svi priželjkujemo. Favorit je i na društvenim mrežama. Jedan je od, hajmo reći, najsmirenijih kandidata koji zaista ima izvrsno odrađeni ovaj medijski nastup, ali i cijelu prezentaciju na Euroviziji. Govore da jednostavno on ima ono što Eurovizija traži. Jedini je natjecatelj koji je pjesmu sam napisao. Da, to je nešto na što sam baš ponosan. Jedini koji je napisao pjesmu, ne, neka sam jedini koji je napisao pjesmu, to mi je drago. Pa mnogi vjeruju da iduće godine Eurosong stiže upravo u Hrvatsku. Definitivno, sviđa mi se pjesma, dobra je, ali čekam ju čuti živo. Zanima me kako će biti. Meni je pjesma super, stvarno mislim da imamo dobre šanse. We can't wait to see the beautiful city of Zagreb. And wait to see Croatia present a beautiful show. Go Baby Lasagna. Sreću mu želimo svi. Od 21 sat na švedsku pozornicu Baby Lasagna izlazi sedmi. I bit će to, vjerujemo, spektakl za pamćenje.